Dobar vam dan na početku vijesti. Nakon 5 mjeseci radova, Vinkovačka cesta u Osijeku ponovno je puštena u promet u punom profilu. Osim zamjene dotrajale tramvajske mreže, grad Osijek je iskoristio ove radove i za puno više. Novi asfalt u dužini više od kilometra, sanirani nogostupi, biciklističke staze i stubišta, potpuno oličen podvožnjak, nova javna rasvjeta, odvodnja. Otvaranjem Vinkovačke u potpunosti je profunkcionirao promet u svim smjerovima od kružnog toka Đakovština, a novo gradilište otvoreno je ovih dana na sjevernoj strani Europske avenije, od Radićeve do Tvrđe. U prosincu na red dolazi južna strana Štrosmajerove ulice do Kanižlićeve, dok će se najosjetljivija točka na toj dionici, Veliko raskrižje kod novog stadiona, raditi preko ljeta s početkom u lipnju. Kompletni radovi bit će dovršeni do listopada iduće godine, a u ožujku 2025. u Osijek stiže prvi od 10 naručenih niskopodnih tramvaja vrijednih ukupno 25 milijuna eura. Poduzetništvo velikih i malih. Ovogodišnja je tema globalnog tjedna poduzetništva, kojega već 16 godina na Osječkom ekonomskom fakultetu organizira studentska udruga Poduzetnici bez granica. Kroz 3 dana zainteresirani će imati priliku čuti priče malih poduzetnika koji su na tržište ušli na velika vrata. A prvoga dana predstavili su se jedan poznati osječki brijač, studentica koja je već odobrano zagazila u poslovne vode svojim proizvodima od lješnjaka, te obitelj koja je izgradila vlastitu luksuznu zrakoplovnu kompaniju. Drugi dan rezerviran je za velike i male kompanije, a treći za podcast uživo poznatog poduzetnika i influencera Sandija Pege. Predavanja su otvorena za javnost, a besplatne ulaznice mogu se pronaći na društvenim mrežama studentske udruge Poduzetnici bez granica. U povodu obilježavanja Dana sjećanja na žrtvu Vukovara 1991. Institut društvenih znanosti Ivo Pilar izdao je zbornik radova s međunarodnog skupa održanog 2021. Vukovar 91. uzdar je slobodi, povijest sjećanja, identiteti i integracije. Sukladno osnovnim autorskim tematskim naglascima, sadržaj ovog zbornika je u konceptualnom smislu strukturiran u 4 poglavlja. U prvom poglavlju, naslovljenom Vukovar 91. povijest, nalaze se 3 rasprave. Drugo poglavlje pod naslovljeno sjećanja sadržava 6 radova, treće se bavi identitetima i donosi 3 rada, dok je četvrto poglavlje zbornika posvećeno europskim integracijama i sadržava 2 rada. Na predstavljanju zbornika u Vukovaru rečeno je kako su radovi obuhvaćeni u njemu bitni ne samo zbog povijesnog uvida u Vukovarsku bitku, nego i zbog informacija o dugoročnim i dugotrajnim posljedicama koje je ona ostavila na Vukovar i ljude koji žive u njemu. Na Osječkom filozofskom fakultetu obilježava se tjedan filozofije koji je otvoren znanstveno-stručnim skupom Filozofija između znanosti i religije. Glavna tema skupa bila je svijet kao predstava, a želja organizatora je ovakvim događanjima nastaviti programski niz filozofskih rasprava sveučilišnih profesora i studenata na ovom fakultetu. U okviru obilježavanja tjedna filozofije bit će održan niz predavanja, izložbi te međunarodni kolokvik Frankfurtska kritička teorija, koji je na rasporedu u četvrtak u povodu Svjetskog dana filozofije. Rukometaši našičkog Nexa ostvarili su i treću pobjedu u ovo sezonskom izdanju grupne faze EHF Europske lige i to prvu u gostima. Jer nakon domaćih sigurnih pobjeda protiv danskog Skjerna i portugalske Brage, našičani su slavili na gostovanju kod Považske Bistrice u Slovačkoj rezultatom 39-28. Nakon izjednačenog otvaranja susreta, gosti su svoju prvu značajniju prednost ostvarili u 25. minuti odvojivši se na 3 pogotka razlike, da bi na odmor otišli s prednošću 19-15. U nastavku je momčad trenera Branka Tamša odigrala još čvršću obranu i brže i konkretnije napade, te je na kraju zasluženo slavila s čak 11 pogodaka razlike. Najefikasniji u pobjedničkoj momčadi bio je Jotić sa 7, zatim Pribetić sa 6, dok su po 5 pogodaka postigli Štrlek i Moslavac. Nexa je nakon trećega kola u skupini D EHF Europske lige vodeći i jedini s maksimalnih 6 bodova. Našičani već u subotu 18. studenog dočekuju Metković u nastavku domaće premijer lige. U četvrtak će prevladavati pretežno sunčano vrijeme u kontinentalnoj Hrvatskoj početkom dana ponegdje uz maglu. Prema kraju dana sa zapada se očekuje porast na oblake. Biće slabog vjetra južnih smjerova. Jutarnje temperature zraka kretaće se između 1 i 6 Celzijevih, dok će najviše dnevne biti uglavnom od 13 do 17 stupnjeva. Bilo bi to sve što smo pripremili u vijestima. Ponovno smo zajedno u Dnevniku u 18 sati. Dotad lijep pozdrav!